Dakle, govorimo o mjerama ograničavanja i međunarodnog terorizma i organiziranog kriminala i uvijek je pitanje tko spada u kategoriju terorista odnosno terorističkih organizacija. Dakle, da li postoji uopće nekakav popis odnosno koje su organizacije i koji su pokreti na tom popisu. Ovo pitam zbog toga što u nama susjednoj državi koja nas je napala '91. godine danas je rehabilitiran jedan pokret koji se naziva četnički pokret. Dakle, i službena srbijanska vlast se nije odrekla tog pokreta odnosno u toj državi bujaju brojne udruge, udruženja, društva koja se upravo baziraju na toj jednoj četničkoj fašističkoj ideologiji koja potječe iz, znači zapravo i od prije Drugog svjetskog rata, ali u Drugom svjetskom ratu je pokazala svoje pravo lice, ali naravno moramo reći i u Domovinskom ratu. I sada ako govorimo o terorizmu, postoje razne vrste terorizama, mislim da je terorizam koji dolazi s te strane za Hrvatsku najopasniji. Ja sam eto, nadam se da hrvatske tajne službe tu odrađuju institucije svoj posao, međutim zanima me da li ste vi kao ministarstvo, znači poduzeli nešto po ovom pitanju. Ja sam vam prije 2 godine i poslao jedan dopis dok još nije bilo onoga instituta zastupničkih pitanja gdje sam tražio vaše očitovanje vezano upravo uz ovo, uz rehabilitaciju jednog terorističkog zločinačkog pokreta u Srbiji po kojem bi se i ministrica i cijelo ministarstvo, naravno mislim na premijera Plenkovića, ja znam da se to dogoditi neće nažalost jer ministrica to ne smije napraviti zbog toga što Plenković to ne želi, ali nisam dobio niti odgovor na svoj dopis do dan danas, ja ga mogu pretvoriti u zastupničko pitanje pa možda jednog dana i dobijem neki odgovor koji će biti onako već standardan, ali evo sad smo pred hrvatskom javnošću, ovo gledaju ljudi. Dakle, kanite li vi kao ministarstvo poduzeti da sve te organizacije, ne samo po pitanju Hrvatske, nego po pitanju svijeta se radi o zakonu koji se implementira na razini EU i čitavog svijeta, uvrste na popis terorističkih i da svi oni koji su involvirani u te organizacije budu onemogućeni u financiranju odnosno u organiziranom kriminalu i terorizmu, a o tome govori ovaj zakon. Ako ćemo mi hipotetski govoriti o terorizmu nekakvom fiktivnom, ali nećemo onaj stvarni koji nam je tu ispred nas locirati, znači identificirati i riješiti ga, onda ovaj zakon nema smisla. Znači ovo je kratko i jasno pitanje, što ste vi kao ministarstvo i vi kao državna tajnica i ministrica, naravno i naša Vlada, poduzeli po ovom pitanju? I kanite li što? Na ovo pitanje prvo znam odgovor, možete mi kasnije reći da sam u krivu, ništa, a kanite li nešto, ja bi volio, ali bojim se dok je Andrej Plenković i ovakva politika hrvatske Vlade, ništa. Ali evo tražim vaš odgovor, dajte nam nadu, makar bila lažna nada. Nadalje, drugo pitanje koje sam istaknuo u replici, a to je pitanje migracija koje se može jako lako s ovim povezati jer se radi o jednom organiziranom kriminalu kojem očito hrvatska država ili gleda kroz prste ili ništa ne znam, jesmo mi nesposobni ili gledamo kroz prste. Dakle, ako smo nesposobni, iako ja ne mislim da tisuće hrvatskih policajaca kojim ja ovim putem zahvaljujem što čuvaju hrvatske granice i to rade najbolje na svijetu, da su oni krivi, kriv je sustav, kriv je da malo više. Reći ću, identificirat ću ga, znači ministar Božinović konkretno, koji dozvoljava da danas kroz Hrvatsku prolaze nekontrolirano, nelegalno tisuće migranata. A radi se o organiziranom kriminalu, radi se o ovom zakonu. Dakle, matematika je jednostavna, razumjet će je svi. Svakog dana u BiH dolazi nekoliko tisuća ili stotina novih migranata, a broj prijavljenih evidentiranih migranata u BiH je identičan. Dakle, ti ljudi prolaze kroz našu domovinu, prolaze kroz Gorski kotar, prolaze kroz Hrvatsku, prolaze u kombijima organizirano. Dakle, radi se o organiziranom kriminalu, a ovo je zakon o tome. Dakle, ja želim konkretne mjere, naravno ne tiče se samo vas, ali se tiče prije svega MUP-a, da vidim kako je ovaj zakon, da li ovaj zakon konkretno razmišlja o tome i koje su mjere poduzete i pravimo se mi ludi da mi ovog trenutka ne znamo da ima 2, 3, 5 tisuća migranata po hrvatskim šumama i da se vozi kombijima po hrvatskim cestama. Govorimo o organiziranom kriminalu, ja ću malo skrenuti teme, ali ću napraviti jednu poveznicu, bit će svim gledateljima jasno i bit će i vama. U Hrvatskoj se kao niti jednoj zemlji tranzicije dogodio jedan veliki organizirani kriminal, nazvali smo ga privatizacija. Nažalost, ovaj zakon ne predviđa
da itko tko je opljačkao hrvatsku državu 90-ih godina i nešto kasnije, bude sankcioniran i da bude na crnoj listi kao osoba koja se bavi kriminalom. Evo neka možda ovaj moj govor malo potakne i vas i sva ostala ministarstva koja su nadležna, da se sve osobe koje su opljačkale našu domovinu, nezapamćene pljački, ja ću reći ikada, na prostoru Hrvatske, a jedna od najvećih pljački u svijetu, da se sankcioniraju, da čujemo konačno imena i prezimena i da ne bude ono tko se snašao se ili tko je jamio. Ovdje moram također napraviti još interesantnu poveznicu. Svi ljudi koji se bave politikom, pa ja osobno, mi smo pod jednom velikom lupom javnosti. Ja sam za to. Dakle, ja sam za to. Pa ću reći jedan osobni primjer od prije par dana kad sam htio djetetu, nakon što je na krizmi dobila par stotina kuna, otvoriti dječju štednju, onda prvo sam morao potpisati nekakvu izjavu da mi je dijete politički izložena osoba, da sam ja politički izložena osoba, a onda je došao najveći šok kad mi je službenica u banci rekla, kaže, ja moram dobiti mail od mog direktora banke iz Zagreba, otvarao sam račun u svom Šibeniku, da smijem komunicirati s vama kao strankom. Da smijem komunicirati sa mnom kao strankom. Super. Znači, političari su zaslužili da ih se gleda pod posebnu lupu. S druge strane, ljudi koji imaju kaznene prijave, ljudi koji su ogrezli u kriminalu, ljudi koji, znači, da ne nabrajam sve kategorije, ljudi koji su privatizirali, opljačkali milijune, oni ne trebaju čekati da im netko iz Zagreba pošalje mail i da im kaže da službenik na šalteru smije komunicirati, stupiti u kontakt, to je bio izričaj, stupiti u kontakt sa strankom. Ovdje ću još spomenuti jednu interesantnu stvar, također je poveznica, će svima biti jasna, radi se o Povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa. Dakle, ja jedva čekam da naš premijer konačno se usudi doći pred povjerenstvo i da kaže kako je napravljen zakon koji je jednoj skupini ljudi omogućio 500 milijuna kuna, pa me zanima hoće li ta jedna osnovana sumnja možda biti na neki način obuhvaćena s ovim, hoće li možda međunarodne institucije biti upoznate da je predsjednik hrvatske Vlade trenutno osumnjičen, znači pred Povjerenstvom za sprječavanje sukoba interesa za 500 milijuna kuna. Ja ću napraviti interesantnu jednu poveznicu, gledatelji će se sjetiti kako je bivši predsjednik HDZ-a, Tomislav Karamarko, otišao s te funkcije i sa funkcije potpredsjednika Vlade zato što mu je supruga radila za firmu koja je radila za INA-u za 100-tinjak tisuća kuna. S druge strane, to je odradila Dalija Orešković koja je kasnije eto i politički se angažirala, pokazala da ima politički stav. Danas, eto to isto povjerenstvo koje je omogućilo premijeru Plenkoviću da dođe na to mjesto ne može napraviti svoj posao jer premijeru ne odgovara nova predsjednica tog povjerenstva. Pa me zanima malo kako, eto hrvatski mediji, kad je bilo pitanje jednog predsjednika HDZ-a i potpredsjednika hrvatske Vlade, reakcija da je i to stavljeno u fokus iznimno snažno, iznimno puno, a sada kada se radi o premijeru Plenkoviću, hrvatski mediji šute, a reći ću da se ovdje radilo o 100-tinjak tisuća kuna, ovdje se radi o 500 milijuna kuna. Naravno, on nije direktno povezan s ovim zakonom, ali evo ja ću jedan mali rezime napraviti svega ovoga. Da ne zaboravite, pitanje terorističkih organizacija u Republici Srbiji, ne samo tu, imamo i drugi u susjedstvu, da se stave na popis. Dakle, pitanje organiziranog kriminala, govorim o transferu migranata ilegalno kroz RH, tiče se ovog zakona i nadovezat ću se i volio bi da je na neki način i ta privatizacija spomenuta kroz bilo koji zakon, pa možda čak i kroz ovaj zakon, da svi oni koji sutra budu vidjeli račune nekih tajkuna hrvatskih u inozemstvu, da je znaju da taj novac nije na legalan način stečen, nego da je stečen pljačkom hrvatske države i hrvatskog naroda.